Svečano je otvoren novo izgrađeni bolnički kompleks na Sušaku vrijedan 158 milijuna eura. Preseljena kompletna pedijatrijska skrb te klinika za ginekologiju i porodništvo. U Hrvatskoj se bilježi oko 12.000 moždanih udara godišnje, od toga 60% kod žena, kod kojih su prisutni specifični i rizični čimbenici i simptomi. U znak podrške danas se nosi crveno. Učenici osnovne škole Sveti Matej na nogometnom igralištu složili slagalicu s motivom halubajskog zvončara. Prva je to aktivnost kuće halubajskega zvončara, čije se otvorenje očekuje sredinom travnja. Eman Pozderović i Valentina Gal najuspješniji sportaši. Najbolje seniorske ekipe, vaterpolisti Primorja i kuglačice Mlake. Sutra na Kvarneru i u Gorskom Kotaru vedro. Stigao je i taj dan. 2. veljače 2024. godine ostaće upamćen po svečanom otvorenju novoizgrađenog bolničkog kompleksa na Sušaku. Smatram da ovo što smo dobili će zadovoljiti i zadovoljava sve kriterije da radimo vrhunsku medicinu i da ćemo nastaviti u tom trendu raditi dalje kao i do sada. Viša medicinska sestra Irena Barbarić radi u operacijskoj sali klinike za dječju kirurgiju. Nakon 30 godina rada na Kantridi veseli u novi prostor. Mi se svi veselimo i nadamo da će biti odlično. Lijepo nam je naš prostor gdje smo i emocionalno i profesionalno vezani, ali ovo je nešto novo, moderno, veće. Apsolutno se veselimo, evo. Svemu ovom i jedno čekamo tu promjenu i preseljenje. Pacijenti i njihovi roditelji će ovdje imati apsolutno više prostora, intime, a sve će biti jednostavno bolje, drugačije i naprednije i za njih i za nas. Kompleks se sastoji od dvije građevine. Velika bolnička zgrada ima 6 nadzemnih katova i 2 podzemne parkirne etaže, te ukupno 40.000 četvornih metara namijenjenih medicinskim sadržajima. Velika razlika će biti jer je ovaj prostor izgrađen moderno u smislu koliko zahtjeva struka trenutno po modernim standardima, dok je stari prostor zastario po infrastrukturi i nije pratio više suvremene trendove u struci. 4,5 godine od polaganja vremenske kapsule na gradilište nove bolnice na Sušaku, danas je tako otvorena nova bolnica za ženu i dijete, poznata još i kao druga faza novog objedinjenog kliničkog bolničkog centra Rijeka. Moram priznat da smo svi zajedno oduševljeni i arhitektonskim rješenjima i suvremenom opremom. Razgovarajući sa liječnicima, sa medicinskim sestrama, vidim da su oni itekako zadovoljni i željno iščekuju preseljenje ovdje na ovu novu lokaciju na Sušaku i vlada ulaže jako puno u zdravstvo. Mislim da je ovo projekt s kojim ćemo zaista dugoročno biti ponosni, a najbolju zdravstvenu skrb i uslugu dobit će i majke i naši najmanji. Danas doista svjedočimo povijesnom ostvarenju. Rekli bi da je riječki Space Shuttle, svemirski brod, tu stvoren i to je doista najveća pojedinačna investicija u Republici Hrvatskoj do sada. To je na neki način dokaz jasne vizije ove vlade i kontinuiranog provođenja mjera unapređenja zdravstvene zaštite. Preseljenjem u novi objekt na Sušaku, u koji je država uložila 158 milijuna eura, KBC Rijeka djelovaće na 2 umjesto na 3 lokacije kao do sada. Ovo je povijesni iskorak u smislu infrastrukture, veličine i značaja za Rijeku i za širi kraj. Zaista, ako pogledamo malo u prošlost i na razini Hrvatske, posebno na razini našega grada i naše regije, nismo gotovo od 30. godina prošlog stoljeća imali ovakvu investiciju, nismo imali bolničku zgradu, bolničku infrastrukturu ovakvih gabarita, tako da možemo biti Izražavam zadovoljstvo završetkom ove velike investicije druge faze kliničkog bolničkog centra ovdje u Rijeci, koju su Riječanke i Riječani dugo očekivali i vesele me najave o realizaciji treće faze. Moram reći da smo kao grad uložili značajna sredstva u infrastrukturu, urbanističko planiranje i sve ono što je prethodilo izgradnji. I zaista zahvaljujem se na jednoj korektnoj suradnji Vladi Republike Hrvatske i na ovoj investiciji vrijednoj 158 milijuna eura. Ako je prave da netko bude prvi, to su onda djeca, majke i žene. Tako da prvi bolnički novi centar od naše nove bolnice na Sušaku je upravo za njih.
Naravno, slijedi druga zgrada ovdje preko puta, koja je 3 puta skuplja od ove, ali bez moderne tehnologije, novih uvjeta, kvalitetnog prostora i naravno kvalitetnog kadra, nema kvalitetne medicinske zaštite. Cjelokupna pedijatrijska skrb i klinika za ginekologiju i porodništvo s radom u novoj zgradi krenut će za nekoliko tjedana. Prvoga petka u veljači nosi se crveno. Javnozdravstvena akcija kojim se želi podignuti svijest o cerebrovaskularnim bolestima, moždanom i srčanom udaru kod žena, po 6. put održana u Rijeci. Mislim da jedan dan treba nositi crveno kao podrška ženama, ali da žene treba cijelu godinu biti osvještene o svojim posebnim rizicima i svojim posebnim simptomima. Uz edukativna predavanja i savjete, KBC je organizirao mjerenje rizičnih faktora za moždani udar. Uz regulaciju šećera i masnoće u krvi te visokog krvnog tlaka i tjelesne težine, posebni rizici za moždani udar kod žena predstavljaju pušenje uz korištenje kontracepcije, komplikacije u trudnoći poput gestacijske šećerne bolesti te hormonalna terapija u menopauzi. Jako je bitno u stvari istaknuti da žene često ne prepoznaju svoje simptome, ne znaju posebne rizične faktore, niti kontroliraju. Kada primijete simptome moždanog udara, onda se ne jave na vrijeme i zato imaju lošije ishode i puno veću smrtnost nego muški. U Hrvatskoj se bilježi oko 12.000 moždanih udara godišnje, od toga 60% kod žena. Klinika za neurologiju Riječkog KBC-a godišnje zaprimi oko 600 pacijenata. Nažalost, 1 od 3 žene umire od moždanog udara, tako da 1 od 5 žena će dobiti moždani udar. To su velike brojke, a ako dođu na vrijeme, znači 80% moždanih udara se može prevenirati i srčanih. Moždani udar često se javlja kod žena starijih od 65, no sve učestali kod mladih žena između 20. i 45. godine života. Zato stalno radimo ovu akciju jer je to u Americi prije 30 godina polučilo uspjeh, smanjili su sve za 30% loše ishode i mi vidimo isto pozitivne pomake. Brojne javnozdravstvene akcije, pa tako i ovogodišnji dan crvenih haljina, financijski podržavaju grad Rijeka i Primorsko-goranska županija. Naši stručnjaci, dakle zdravstveni kadar, izvanredno reagira na situacije kada se pojave žena kao pacijent u bolnici ako je doživjela moždani udar. No ono što mi kao županija prvenstveno podržavamo je preventiva. Vrlo je bitno, ne samo za prevenciju moždanih udara, nego općenito i cerebrovaskularnih bolesti i niz drugih bolesti, su zdrave životne navike. A to je na prvom mjestu zdrava prehrana, kretanje, nepušenje, dovoljno sna i slično. U gradskoj vijećnici riječki su neurolozi održali edukativna predavanja za građane, dok će se u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca održati glazbeno-scenska večer. Pacijentice koje su preživjele moždani udar nosit će crvene haljine domaćih dizajnera te s javnošću podijeliti osobne priče. Ugovor o kreditu za izgradnju garaže Gorovo potpisan je između tvrtke Opatija 21 i Hrvatske banke za obnovu i razvitak. Grad Opatija i jamac je za urednu otplatu kredita u vrijednosti od 4,9 milijuna eura. To je početaka izgradnje garaže Gorovo. Garaže koja se dugo očekivala, koja će riješiti dio parkirnih problema u dijelu Opatije u kojem će ona biti izgrađena. Riječ je o projektu koji je ne samo što je poslovno i ekonomski opravdan, on ima i velik društveni doprinos, ima doprinos dakle za širu lokalnu zajednicu. U ponedjeljak će grad Opatija uvesti izvođača u posao, čime će se isprazniti dosadašnje otvoreno parkiralište. Radi se o garaži od 4 etaže, cirka nekakvih 220 parkirnih mjesta i samom izgradnjom garaže nastojat ćemo osloboditi ulice za naše građane koje će biti po sistemu nekih okolnih zemalja rezervirane isključivo za stanovnike. Ovo je prvi put da društvo Opatija 21 izravno potpisuje s HBOR-om kod izgradnje dvorane Marina Cvetković, to je bilo posredno preko komercijalnih banaka. Naše društvo u skoroj budućnosti očekuju i nove investicije.
mi ostajemo otvoreni za suradnju, pogotovo ako će biti pod ovakvim uvjetima. Cijena zaduženja za grad Opatiju ovdje niskih 1,79% je kamatna stopa koju će društvo Opatija 21 plaćati HBOR-u. Iz HBOR-a su podsjetili kako su u posljednjih 10 godina odobrili više od milijardu eura za razvoj projekata u Primorsko-goranskoj županiji. Kamatna stopa koju sam malo prije rekao je subvencionirana iz sredstava Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ona je fiksna za cijelo vrijeme otplate kredita koji ovdje traje 15 godina. Gradsko vijeće grada Opatije odobrilo je ovo zaduženje kao i davanje jamstva za koje je grad dobio i suglasnost ministra financija. Monumentalna slagalica s motivom halubajskog zvončara na jedan je dan zamijenila travnjak nogometnog kluba Halubjan. Prva je to aktivnost kuće halubajskog zvončara čije se otvorenje očekuje sredinom travnja. Glavna ideja bila da svako dijete sudjeluje u izradi jedne velike puzle. Dakle, svako dijete je sudjelovao sa jednim svojim malim dijelom, ali u konačnici svaki dio kada se spoji je jedna velika sinergija djece. U projektu je sudjelovalo oko 160 učenika osnovne škole Sveti Mate iz Viškova. Bilo je teško, da, ali jednostavno smo se potrudili i uspjeli smo. Jer nismo odustali, to je to. Sudjelovala si u radionicama? Da, puno puta. Što ste sve radili? Radili smo te kartice, radili smo isto jednog zvončara, ali samo na jednom papiru. Onda smo radili leptire i svašta smo mi radili. Da, fora mi je bilo jako i najzanimljivije mi je bilo kad su nas snimali sa dronom. Jer nas je zanimalo kako bi to izgledalo da se jedna cijela puzla zvončara složi. Velika. I što volimo crtat. Jel vam se svidjelo? Da. Da, jako. I kako vam je na kraju izgledalo kada sve bilo posloženo? Super. Izgledalo je odlično. I kako bi ocijenilo ovo iskustvo od 1 do 5? 110. 100 isto. Slagalica halubajskog zvončara dimenzije je 10x15 metara, sastoji se od 169 dijelova koji su učenici i nastavnici izradili na petodnevnoj likovnoj radionici. Puzla se zove Puzlodrom, halubajski zvončari. Djeca su oduševljena, bilo nam je zaista predobro. Uspjeli smo. Jesu li djeca bila motivirana za rad? 99% jesu i ovaj 1% kad je vidio 99 priključio se, odradili su nevjerovatan posao. Čekajući službeni početak rada, kuća halubajskog zvončara nastavlja s programima. Na pusni utorak 13. veljače u Viškovu će se otkriti veliki mural halubajskog zvončara, autora Tomislava Lončarića Lonca. Grad Rijeka nagradio je najbolje sportaše i klubove. Najbolja momčad u 2023. godini dolazi iz bazena na Kantridi. Presretni smo. Dakle, dobili smo nagradu za najbolju seniorsku ekipu grada Rijeke. Dokazuje naš velik rad i veliko zalaganje na treninzima i sretni smo što se to grad prepoznao. Vaterpolisti Primorja ne samo da su se nakon 5 godina vratili u premijer regionalnu ligu, već su napravili europski iskorak plasmanom u osminu finala Europskog kupa. Prošli smo u osminu finala Eurokupa ove godine i prošle godine treće mjesto u prvenstvu Hrvatske iza Jadrana i Juga. Nagrada za najboljeg sportaša otišla je u kickboxing klub Mega Centar Emanu Pozderoviću, koji je 2 puta osvojio hrvatsko prvenstvo. Nažalost, nisam uspio osvojiti naslov svjetskog prvaka, izgubio sam u polufinalu, tako da samo sam 3. mjesto sigurno. Visoki rezultati dolaze uz mnogo truda. Disciplina i samo ponavljanje iz dana u dan, pojaviti se, raditi na sebi, popravljati svoje greške i učiti od boljih. Kako se motiviraš za trening kad imaš loš dan ako si umoran? Pa motivacija je baš to što je loš dan, treninga i popravi dosta. Valentina Gal, kuglačica Mlake, zlatna na svjetskom prvenstvu s reprezentacijom Hrvatske i srebrna na pojedinačnom svjetskom kupu, najuspješnija je sportašica u 2023. a njezina ekipa proglašena je najboljom ženskom ekipom. U kuglanju sam nešto malo manje od 20 godina. Sad je već 5. sezona kak sam u kuglačkom klubu Mlaka i moram priznat da me iznenadio ovaj izbor, nisam očekivala, ali ipak je to
nakon sveg silnog treniranja, odricanja, došlo na kraju na naplatu. Juniorska momčad HNK Rijeka najuspješnija je muška ekipa. Osvojili smo bili Hrvatski kup prije godinu dana, sad smo osvojili tu Međužupanijski kup i pripremamo se opet da što više trofeja osvojimo, što u Lizi, što u kupu i tako. Mi smo lani iznjedrili čak 7 reprezentativaca, ove godine smo na dobrom putu da sa jednom vrlo, vrlo mladom momčadi napravimo jedan ozbiljan rezultat koji ćemo, ja sam siguran, nastaviti i u idućoj sezoni. Meri Mataja preuzela je nagradu u ime plivačkog kluba Kantrida, koji je dobio priznanje za iznimne sportske rezultate. Spremamo se sad za 6. mjesto Europsko prvenstvo u Beogradu, u velikom bazenu, i onda vidjet ćemo olimpijske igre, možda ako bude sreće, ali eto, to Europsko je u prvom planu, pa ćemo se dalje pomalo. Nagrađeni su i karatisti, boksači, košarkaši, triatlonci, šahisti, biciklisti, odbojkaši, atletičari. Ja sam jako ponosna na naše sportaše i ponosna sam na grad Rijeku koji je omogućio da ovi sportaši i financijski i da imaju gdje trenirati. Znači, proračun koji je bio za prošlu godinu je bio najveći u posljednjih 12 godina. Renovirali su se objekti. I isto tako putem Riječkog sportskog saveza se financiraju, odnosno plaćaju treneri koji vode tu djecu u treninge i u natjecanja. U protekle 3 godine proračun Riječkog sportskog saveza povećan je za 50%, a sport je jedan od gradskih prioriteta, kaže gradonačelnik Marko Filipović. Povećan je proračun i za javne potrebe, a jako puno je napravljeno u obnovi sportske infrastrukture. Mislili smo zaista na sve sportove i dali si truda da zaista svi oni koji se žele baviti sportom u Rijeci, bilo amaterskim ili profesionalnim, zaista to mogu činiti na jednoj zavidnoj razini. Na dodjeli nagrada nastupili su glazbenica Leda Turato, učenici plesne škole Elija Bašana te mladi sportaši gimnastičkog kluba Rijeka. Rijeka kao lider prvenstva ulazi u derbi de la Učka pred punom Rujevicom. Da se ne lažemo, mi znamo da ćemo mi napasti ih tamo u kabini, pa gledajte ko će koga. Znači, igramo na svojoj Rujevici, mislim da moramo pokazati ono što smo pokazali u Splitu, gard pobjednika, i utakmica se igra 90 minuta, ne igra se utakmica niti 20, niti 40, nego 90 minuta. Nekoliko igrača ima zdravstvenih problema, neće biti Dilavera, a Mitrović se vraća u konkurenciju koju je zaoštrio dolazak napadača Mirka Marića. Jako sam zadovoljan, zato jer drugačiji je od Obregona i od Franje Ivanovića. Ljevak je bio najbolji strelac Hrvatske lige. Znači, da se ne ponavljam ono što smo pričali prije 4 mjeseca o Marku Pijaci ili ne znam šta. Naravno da je čovjek nadogradnja i razina više. Rijeka je na početku sezone pobijedila Istru 6-0, a u Puli je bilo 1-1. Također nakon što su pobjedom protiv Hajduka preuzeli vrh ljestvice. Istra je jedna momčad koja će, da li došla na Rujevicu, Maksimir ili na Poljud ili na Opus arenu, da će jednostavno igrati svoj nogomet od golmana mirno u nekom build-upu, znači neće se previše niti zatvarati, niti ništa, znači oni gaje taj španjolski stil nogometa. Upravo u Puli je Istra u drugom poluvremenu pokazala da može biti opasna po gol Riječana, čega su svjesni na Rujevici. Ne dozvoliti njihovim igračima u vrhu napada da budu previše vremena sami. Znači, znamo da je Erceg jedan od najboljih strelaca HNL-a, znamo da je Kong posjeduje van serijsku brzinu, tu je još i Vu koji će se htjeti dokazati. Ivan Smolčić postao je prava opasnost uz desnu out liniju. Na Poljudu je upisao i asistenciju. Asistencija prva rukom, malo neobično, ali drago mi da mogu pomoći ekipi. Bilo je potrebno to uz duge aute i u Gorici, pogotovo pošto je težak teren, i evo, drago mi da mogu pomoći ekipi. Bez obzira što gosti dolaze na Rujevicu kao predzadnja momčad, nema podcjenjivanja. Dolazi Istra koja je dobra ekipa, željna nadigravanja sa svakim u HNL-u, igraju jako lijep nogomet i očekujem dobru utakmicu. Nekoliko puta ove sezone Rujevica je bila rasprodana, stoga ni sada nije iznenađenje što se traži karta više. Sad je prilika, nisam trebao ni pozvati.
Pa ja mislim da bi cijela Rijeka se tu spustila i evo sad sam bio dolje prije pres konferencije, zvoni telefon ko sumano. Znači ljudi zovu i za kontra tribinu za koju znaju da, mislim znaju, trebali bi znati da tamo će doći navijači Istre, ali može li, pa mislim da je to jedino normalno nakon ovoga svega. Naravno da znači, mislim da je, da je ova ekipa to zaslužila, pun stadion i nadam se dobroj atmosferi i da ćemo sve od sebe da uzmemo nova tri gode. Trenera Rijeke pun stadion ne čudi, stvorena je kemija tribina i terena koja je često presudni detalj na domaćem terenu, a sada su se na to nadovezale dvije gostujuće pobjede. A dajte mi recite bilo gdje u svijetu, pa kak bi trebao biti pun stadion ako ne sad? Pa šta onda? Pa da dolazi, ne znam ko, neki treći ligaš. A koji dečki to nisu zaslužili? Ma može padati snijeg i sjekire, ja mislim da mora biti pun stadion. Sopić je nakon pobjede na Poljudu pozvao navijače da podrže riječku mladost, zapalio je i onako napaljene riječke tribine. Rijeka je sportski grad, podržava svoj klub i mislim, ok, možda sam malo tamo dodao dima na vatru, ali mislim da i bez mene bi to bilo puno, tako da nema se tu šta puno reći. Utakmica Rijeke i Istre 1-9-6-1 igra se u nedjelju od 15 sati. Glavni sudac tog susreta bit će Ante Čulina iz Zagreba.